8 minuta, vaterpolske četvrtine. Dobro, i pokoji time out. Pregr zanimljivih gostiju, zanimljivih priča, podijeljenih iskustava, podsjetnika na klupske uspjehe. Dobrodošli u Pulkast, dobrodošli u novi projekt Hrvatskog vaterpolskog saveza u kojem ćemo vas kroz jednu vaterpolsku četvrtinu upoznati s vaterpolom iz nešto drugačijeg rakursa, iz rakursa ljudi koji čine našu vaterpolsku obitelj. Od prvih zaveslaja, od prvih klupskih uspjeha, od predstavljanja klubova, od svih mogućih karijera koje možete imati i nakon te igre. Karijere. Sve to pratite uskoro na našim društvenim mrežama.